rekao da ima gotovu reformu zdravstva koja je u Plenkovićevoj ladici, a onda nije napravio ništa. Vili Beroš, koji je upleten u brojne afere sa javnom nabavom. Banožić, koji nije u stanju ni dva hangara izgraditi za avione koji su došli u Osme. Ovo je jedno veliko ništa. Jel očekujete da će onda ići nekakav drugi krug, kako se spomeni, i zašto mislite da je premijer sad samo trolio i zamijenio, ne više? Pitanje zašto je on to učinio je pitanje koje morate postaviti njemu. Ja nisam u njegovoj glavi, niti bih u njegovoj glavi želio biti. Dakle, njega pitajte zašto se odlučio samo za ova tri ministra. Međutim, ono što smo mogli čitati i iz medija, pratiti, jasno je da je ove ministre morao zamijeniti, jer se protiv dijela njih vodi kazneni postupak, a jedan je upleten u drugi. Dakle, sve pod pretpostavkom da se radi o Aladroviću, Miloševiću i Čoreću. Drugi, zašto ih ne mijenja? Zato što nema koga. Zato što i od ovih loših ministra očito ne može naći ikoga ko bi bio imalo bolje. A to je u stvari najveća katastrofa za Hrvatsku danas. Da li vas se iznenadilo da će novi ministar gospodarstva biti gospodin Filipović? Nije me iznenadilo, mislim da se samo čekalo kada će se naći pogodna fotelja na kojoj će se dotičan smjestiti.